Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. Veliki broj kritika novog crnogorskog pravopisa odnosio se na navodnu arhaizaciju jezika, a u prilog toj tvrdnji navođeni su primjeri tipa našijeh, velikijeh i tako dalje. U savremenom crnogorskom jeziku zapravo su potpuno ispravni kraći oblici zamjeničko-pridjevske promjene na ih, im, ima, poput velikih, lijepim, našima i tako dalje. Ti oblici ustaljeni su u upotrebi i imajući to u vidu smatraju se obilježjem savremene crnogorske standardno-jezičke norme. Oblici zamjeničko-pridjevske promjene u instrumentalu jednine i genitivu, dativu, instrumentalu i lokativu množine ijeh, ijem, ijema očuvali su se u određenoj mjeri u pisanom jeziku, naročito u naučnom i beletrističkom stilu, a znatno više u govornom. Zato ni oni nijesu pogrešni i možete ih, ali ne morate upotrebljavati. Crnogorski bez predrasuda. U savremenoj crnogorskoj standardno-jezičkoj normi pravilni su kraći oblici zamjeničko-pridjevske promjene na ih, im, ima. Znači, pravopisno je pravilo govoriti velikih, lijepih, dobrih, vaših, naših, svojih, tuđim, voljenim, lijepim, našima, njihovima i slično. Međutim, nijesu neispravni ni oblici sa ijeh, ijem i ijema, kakvi su velikijeh, lijepijeh, dobrijeh, vašijeh, našijeh, svojijeh, tuđijem, voljenijem, lijepijem, našijema, njihovijema i slično. Takve riječi pravopisno su dozvoljene i potpuno je pravilno koristiti ih, ali njihova upotreba nije obavezna. Crnogorski bez predrasuda. Za drugi jezik ne znam. Crnogorski? Od uvijek, naravno. Govorim, pišem, čitam. Obavezno sve kažem. Šutra, prošutra, niko nije rekao pojede, nego kaže izjede. Književnik iz Srbije Filip David bez dvoumljenja kaže da je bilo potrebno normirati jezik kojim se govori u Crnoj Gori i nazvati ga crnogorskim. Smatra da nije bilo nikakvog razloga da se to ne uradi, jer kako između naših jezika postoje sličnosti, postoje i razlike. Ja mislim da je sasvim u redu i sasvim je opravdano da svaki narod svoj jezik nazove imenom za koji veruje da je odgovarajući i ne vidim nikakav razlog da Crnogorci svoj jezik ne nazivaju crnogorskim jezikom, bez obzira što je sigurno da postoje sličnosti između srpskog, hrvatskog, bošnjačkog, crnogorskog, ali je isto tako očevidno da postoje i razlike. Prema tome, pravo je svakoga da zove jezik kojim govori imenom koji misli da je odgovarajući i Crnogorci tu imaju potpuno pravo, kao što Srbi mogu i nazivaju svoj jezik srpski. I te razlike koje postoje treba svakako uočavati i pravopisno obeležiti, ali ono što ne bi bilo dobro to je da se ne izmišljaju sad neke nove reči da bi se te razlike uvećale. Imamo primjer tog takozvanog korijenskog jezika u Hrvatskoj koji nikad nije uhvatio pravo korena zapravo u narodu, gdje su lingvisti izmišljali reči. To nije dobro, ali mislim da postojeće stanje treba kodifikovati ovako kako je, zabeležiti sve te razlike i nazivati jezik onako kako želite da ga nazivate. Mislim da je ovo jedna notorna stvar koju niko razuma ne bi smeo da osporava. Crnogorski bez predrasuda. Sekira sam ja govorio kao dijete. Taj jezik od mene bio i koristan, tako da nekome možda novo, nekom mene nije. Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.